Ok, mislim da možemo početi, tačno 11 sati. Zahvalio bih se svima koji su došli na današnju preskonferenciju o komunalnom neredu. To je nastavak priče koji radimo već otprilike pola godine. Treća po redu preskonferencija, koalicija, odnosno mreže nevladnih organizacija Naše društvo, Senzus, Futura i Omladinski kulturni centar Abrašević. Kao što dobro znate, već početkom ljeta, dakle u 6. mjesecu, pokušali smo da iskomuniciramo par stvari sa određenim institucijama u gradu Mostaru vezano za komunalne aktivnosti, odnosno komunalno djelovanje, odnosno komunalne poslove u gradu Mostaru. Uputili smo jedan set pitanja različitim institucijama, dakle koje su vezane za održavanje upravo čistoće grada i zelenih površina, od gradonačelnika preko odjela za gospodarstvo, inspekciju i komunalne poslove, odjela za financije, komunalno te javnim preduzećima Komos i Parkovi. Kao što dobro znate, a i pratili ste dakle to i na našoj vanrednoj preskonferenciji koju smo napravili, jeste da nam nisu na vrijeme odgovorili, odnosno da smo na pojedine odgovore čekali punih 3 mjeseca, te se onda ponovno, kada je riječ o kontaktima sa ovim institucijama pobrojanim, sve ponovo krenulo negdje u 9., 10. mjesecu. Nije to bilo ni tada lako, pa bi samo želio u ovom uvodu da podsjetim kako smo i na koji način postavili ta pitanja i kako smo i po kojim zakonskim procedurama tražili da nam se na ta pitanja odgovori. Svakako, to je sloboda informiranja, dakle Zakon o slobodi informiranja, kojeg smo, znači, postavili smo pitanja, odgovori trebaju da nam se dostave 15 dana nakon što smo pitanja datim institucijama, odjelima, ali i javnim preduzećima poslali. Postoji u cijelom nizu još dodatnih aktivnosti koje smo morali uraditi kada na ta pitanja nismo dobili odgovore u zakonskom okviru, dakle tih 15 dana, nakon toga smo uputili nešto što se zove požurnica. Dakle, u zakonu postoji i takva mogućnost. Dakle, da požurite određene odjele kao i organizacije gradonačelnika te javna preduzeća kako bi vam odgovorili na ta pitanja. Kada ni to nije urodilo plodom, obratili smo se ombudsmenu. To je druga instanca kada je riječ o primanju informacija, dakle ona oslobodi da dobijemo informacije o radu određenih javnih preduzeća, odjela kao i rada gradonačelnika. Tu smo dobili određene odgovore koje ćemo kasnije također prezentirati. I posljednja instanca koja može biti i ona koja radi određeni oblik sankcije, odnosno to su novčane kazne, a podliježe internoj kontroli administracije grada, jeste upravitelj, odnosno inspekcija, upraviteljska inspekcija, koja funkcionira na dva nivoa. Jedan je kantonalno-županijski, a drugi je federalni, u odnosu na različite organizacije, institucije i odjele koje imamo u gradu. Federalnom takvom upravitelju inspekcijskom odgovaraju javna preduzeća u gradu Mostaru, prije svega Komos i Park, i do danas nam se oni nisu javili kad je riječ o federalnom upravitelju inspekcijskom. Kad je riječ o županijskom, oni su se javili i odmah su poduzeli određene mjere, te smo na taj način i uspjeli dobiti određene odgovore od gradonačelnika, s kojima, kao što smo vam govorili još na prošloj preskonferenciji koja je bila vanredna, nismo ni u jednom trenutku bili zadovoljni. Ovo je proces, dakle, kroz koji smo prošli, koji je za nas važan, ali također želim napomenuti ovdje da je ono kako smo mi došli do ovog pitanja čistoće zelenih površina i inače gradske higijene ulica, kako smo došli u stvari do ovog pitanja kao glavnog pitanja koje smo željeli pokrenuti. A to je da smo uradili uzorak istraživanja na 606 građana, te smo dobili 4 oblasti, odnosno 4 polja na kojima bismo trebali djelovati. Izabrali smo onaj koji su građani najviše okarakterisali kao kritičan, to su zelene površine, održavanje zelenih površina, ali druga, treća i četvrta oblast neće biti isključena od istraživanja kada je riječ o mreži Naše društvo, koje ćemo pokrenuti vrlo skoro već sljedeće godine. Radi se o urbanizmu i građenju, imovinsko-pravnim poslovima i uslugama i gospodarstvu. Očekujemo da će tu rezultati biti slični ovim do kojih smo došli kada je riječ o komunalnom, ako ne i gori. Što smo dobili kao odgovore, predstavit će nam Marin Bago,
Marine, pripremio si dakle set odgovora koje smo dobili od gradonačelnika, od ombusmena, kao što sam to pobrojao, ili inspektorijata, upravitelja, pa možete u stvari sada zajedno sa nama pogledati dokumente koje smo dobili, koje smo skenirali, koje naravno možete dobiti u uvid kao mediji, ukoliko dalje želite pisati, raditi i na neki način informirati javnost o dokumentima koje mi posjedujemo ili dublje ući dakle, u ovu cijelu priču zajedno sa nama, na što smo otvoreni i nakon ove preskonferencije, što prošli put nisam vam rekao. Dakle, slobodno možete tražiti dodatno da se informacije radi na daljem produbljivanju ove priče kao mediji da bi se javnost što bolje informirala o ovim nepravilnostima koje smo mi uočili, pa da poslušamo dakle, do kakvih smo saznanja došli. Marin Bago. Dobar dan svima. Evo ovako, jedno od prvih pitanja i najvažnijih kada su komunalne aktivnosti, kada je to pitanje, je zajednički komunalni plan potrošnje. Dakle, u njemu sve piše što se čisti, kada, kako, dinamika i iznos novca. Mi smo tražili zajednički komunalni plan potrošnje za 2017. kako bismo utvrdili na što se troše sredstva, kako se čisti mehanizam kontrole itd. Odgovore koje smo dobili, u stvari, bolje da ih nismo dobili. Postojao je tračak nade da ipak to nešto funkcionira. Međutim, ove dokumente koje smo dobili zaista izazivaju frustracije. Recimo, prvi odgovor je bio da nema zajedničkog programa zajedničke komunalne potrošnje, da se radi po starom komunalnom programu što je donesen 2016. To nije moguće, niti je normalno. Dakle, ne možete vi kopati istu rupu, ne možete posaditi isto drvo, ne možete opet renovirati neko dječje igralište ili tako dalje. Dakle, tu jednostavno stvari idu godina za godinom i ovaj odgovor koji smo dobili jasno pokazuje da nema nikakvog plana, a da je izvršenje i realizacija vrlo, vrlo upitna. Drugo pitanje koje smo postavili je, tražili smo dokument katastar zelenih površina da vidimo kakvim površinama raspolažemo, gdje su one, kako se održava i kako se troše novci. Od nadležnog odjela smo dobili, odjel za privredu komunalne inspekcijske poslove ne raspolaže zelenim katastrom, a isti bi morao posjedovati odjel za urbanizam, kao i katastar grada Mostara, pa vas upućujemo na njih. Dakle, ovo je jedan nonsens gdje odjel koji je zadužen za održavanje, uljepšavanje zelenih površina, nema katastar nikako. Dakle, odjel koji je zadužen za to nema pojma gdje su zelene površine, ni o kakvim kvadraturama je riječ, što se trenutno nalazi na njima i tako dalje. Dakle, ovdje smo već u jednoj fazi gdje ne postoji nikakva razina poslovanja, jer ovo jednostavno nema nikakvog smisla. Druga stvar, u Zakonu o komunalnim djelatnostima jasno se kaže da se komunalni plan, zajednički plan potrošnje se donosi krajem godine za iduću, jer je to jako važna stavka u budžetu, otprilike 20% ukupnog proračuna Mostara. Dakle, ovi dokumenti koje smo dobili jasno pokazuje da tu nema nikakvog plana, ni reda, ni zakona. Također, kada je riječ o ugovoru sa komunalnim poduzećima, dobili smo odgovor da su ugovori davno potpisani i da oni kao vrijede još uvijek. Međutim, zakon kaže drugačije, također se mora svake godine obnavljati ugovor i ovdje je vrlo jasno da poduzeća koja obavljaju komunalne djelatnosti u Mostaru nemaju ugovor ni sa gradom ni sa građanima. Dakle, da pojednostavimo, primjer, mi svi ovdje možemo kupiti kamione, odvoziti smeće i ispostavljati račune ljudima. Dakle, to je ta razina na kojoj se nalazimo sada. Dakle, poduzeća koja obavljaju djelatnost, u biti to rade nelegalno. A mi njima plaćamo iz proračuna plus individualnom komunalnom potrošnjom plaćanje računa za odvoz smeća. Ono što je jako zanimljivo, od gradonačelnika smo dobili sljedeće. Usvojena sredstva za održavanje čistoće javnih prometnih površina u gradu Mostaru za 2016. godinu su 34% smanjena, odnosno nisu realizirana kroz aktivnosti redovnog čišćenja javnih prometnih površina zbog, pazite ovo, nedovoljnog broja radnika
i neispravnih strojeva koji su potrebni za realizaciju programa zajedničkog komunalnog plana. Dakle, gradonačelnik kaže da naše firme nisu sposobne to raditi, plus ne postoje ugovori s tim firmom. Tražili smo i troškovnik za 2016. na što su utrošena sredstva. Dobili smo po mjesecima koliko je, dobili smo da je 400 nešto tisuća za održavanje razdjelnih i zelenih površina i tako dalje. Nigdje ne piše ni gdje, ni kako, ni što. Dakle, jedna vrlo, vrlo netransparentna situacija. Također smo se obratili za razna pitanja komunalnim poduzećima i dobili smo sljedeće odgovore. Pošto je Komos u stečaju, stečajni postupak ono radi, dakle, da se obratimo sudu, pošto je to već pod njihovom ingerencijom. Od Komosa smo dobili da komunalno nije zaprimilo pisani zahtjev od udruge Futura, iako smo poslali svima preporučeno. Jednostavno, čovjek je rekao da nisu primili i da ne znamo skupa iz kojeg razloga. Dakle, jedan zaista licemjerni odnos, svi znamo koliko su ova pitanja u eteru i da se na ovakav način odnosi prema građanima, odnosno onima koji postavljaju određena pitanja. Znači, ja samo još jednom da hoću da kažem da je set prvih pitanja bio vrlo jasan. Postavili smo ga odjelima, gradu, gradonačelniku i javnim preduzećima, dakle Komosu, komunalnom i parkovima. Pitanja su bila o zajedničkoj komunalnoj potrošnji, dakle koji je to budžet. Također smo postavili pitanjima o ugovorima o kojima Marin je rekao, dakle između grada i javnih preduzeća koji također ne postoje. Pitali smo o broju radnika koji su zaposleni, dakle, u ovim preduzećima. Također nismo dobili odgovor. I ono što je najfrapantnije jeste da odgovor nismo dobili o katastarskoj zelenoj čestici. Šta to znači? Sve stvari koje se rade u gradu Mostaru radi se po metru kvadratnom. Ukoliko nemate katastarsku česticu, ne možete odmjeriti koji je to prostor koji se, dakle, čisti, koji se održava i kojem se uopće održava higijena. Da li se to radi o parkovima koji se nalaze između zgrada, da li se to radi o prostorima koji su parkovi i tako dalje. Dakle, to su pitanja na koje nismo dobili odgovor, a proističu iz zakona, kantonalnog zakona koji je usvojen 2016. godine. Ako se vratimo na taj zakon, u tom zakonu stoji sljedeća stvar o kome mi naravno ne želimo govoriti, ali je vrlo važna i tako je taj zakon i popravljen. Dakle, o komunalnim redarima koji nikada nisu uspostavljeni. Komunalni redari koji nikada nisu došli u pitanje da obavljaju određeni posao kada je riječ o ovim strukturama. Ono što bih rekao o ovome projektu jeste još jedna zanimljivost. Ovo jeste bio projekat na samom svome početku, ali danas je prerastao u građansku inicijativu. Dakle, projekat koji smo radili, za 2 mjeseca smo, kada je riječ o projektnim aktivnostima i izvještaju, izvijestili našeg donatora da smo postigli potpune rezultate, one koje smo trebali urati nakon pola godine. Dakle, samo za 2 mjeseca smo postigli sve ono što smo trebali urati na pola godine. I sad smo prerasli u inicijativu građana, dakle, koja ima svoju obavezu i odgovornost da informacije koje smo, dakle, dobili i koje posjedujemo, radimo kao inicijativu, a ne više projekat. Iz tog razloga mislim da je osnovni problem s kojima smo se suočili, a ja ću ih ponekoliko nabrojati kada je riječ o projektu, koji govori o stanju kakvo imamo u gradu. Jedan je od njih svakako ideologizacija stanja u Mostaru, u kojem se pojačano priča o podjelama, stvaranju i stvara se jednostavno određena mutna situacija koja u stvari dovodi do netransparentne i nejasne preraspodjele novca u samom gradu kako bi se to osiguralo. Ono što mi tražimo upravo ovim, tražeći, dakle, kako funkcionira grad, kako funkcionira fasadna demokratizacija koja postoji u Mostaru, jeste kako se troši novac. Odgovornost za trošenje novca kao i lojalnost u odnosu na potrošeni novac građanima. Dakle, mi to tražimo. Mijenjamo potpuno naraciju od podijeljenog grada, nacionalnosti, fašista, antifašista, Bošnjaka, Srba i Hrvata u potpuno drugu naraciju. Šta se dešava sa našim novcem, svi smo o tome zaboravili. U mutnim vodama se lako lovi i netransparentno i nejasno govori o novcu koji nestaje.
Druga stvar koja nam je također bitna, a dobili smo je u odgovoru sa građanima, to je IPK i ZKP i IKP. Dakle, individualna komunalna potrošnja i zajednička komunalna potrošnja. U razgovoru sa građanima, ogromnom brojem, građani misle da trebaju plaćati više kako bi grad bio čist, kako bi ove površine koje imamo za sada mogle biti očišćene. To nije istina. Novac za čišćenje zelenih površina i prostora o kojima mi govorimo su plaćene iz budžeta. Dakle, posebna stavka je individualna komunalna potrošnja koju mi plaćamo i ona direktno ide u kase javnih preduzeća komunalno i park. Mi s tim novcem ne znamo šta se dešava, a on uglavnom odlazi na kontejnere i odvoz smeća. Dakle, to je IKP. ZKP, javne površine, čišćenje i higijena ulica je plaćana od strane grada iz budžeta i ona uglavnom iznosi oko 1.100.000, 1.250.000, 1.350.000, a pitat ćete se s nama, ukoliko nemamo dakle, infrastrukturu, ukoliko nemamo broj ljudi, novac za zelene površine i zajedničke komunalne potrošnje se svake godine ne potroši, kako je moguće da svake godine povisi se za 100, 150 hiljada ili 50 hiljada budžet za ove iste javna preduzeća, za ovu istu strukturu komunalnog u gradu Mostaru. Nešto tu sigurno ne štima, a to ćemo sigurno istražiti i na tome ćemo biti. Također bi se kroz projekat osvrnuo na medije. Vrlo često nam se spotiče određene stvari da bi nas se vratilo sa naracije koju mi pokušamo uspostaviti. Gdje je naš novac? Transparentnost, lojalnost, ne vlastita, nego zajednička. Grada i onoga što gradu pripada. Vrlo se često ljudi vraćaju na 5 komunalnih preduzeća, na podijeljenost grada, na nemogućnost rada, na statutu, na izborima itd. Kada je riječ o novcu, nije ga teško trošiti, troši se svake godine bez obzira na sve ove probleme. Novac od 50 i kusur miliona maraka se potroši svake godine bez obzira na podjelu fašiste, antifašiste, Srbe, Bošnjake i sve ostale koji pokušavaju da nam kažu da grad iz tog razloga ne funkcionira. Novac je podijeljen, čak ponekad vidimo i povećan budžet. Dakle, neodgovornost je ogromna i muti se da ne bi postavljali ova pitanja. Ono što me također brine su nevladine organizacije i nepostanje otpora i kontinuiranog rada i postavljanja kontinuiranih pitanja. Ono što želimo uraditi sa institucijama grada jeste sljedeće. Pitati kako bi se institucije grada vježbale, kako bi znale odgovoriti na svako pitanje, a ne bile mrtvo slovo na papiru. Samo ako ih pitam, oni mogu vježbati i mogu odgovarati tačno na ono što ih pitate. Kakve su njihova funkcija i kakva je njihovi mehanizmi i kakva je njihova odgovornost kada je riječ o gradu i između ostalog protoka novca i komuniciranja sa građanima. U ovom slučaju operativnog i dinamičkog plana koji nam mora biti ispostavljen. Što znači operativni i dinamički plan? To znači koji se prostori obavljaju, kada, u kojem toku godine, koliko puta, na kom mjestu, dakle od trga, skvera, parka, ulice, da bismo mi mogli pratiti da li je taj posao obavljen od strane komunalnog kojeg vrlo jasno plaćamo. Od mnogih službenika grada Mostara dobio sam sljedeću informaciju i mogu je jasno reći da je to ono kako grad funkcionira. Od 8 godina nepostojanja vlasti solidne, oni kažu da je Mostar grad koji je napokon prodisao. Ako je ovo grad koji je napokon prodisao zato što nemamo funkcije balansa i kontrole određenih, dakle, institucija koje bi jedna drugu trebala kontrolirati, onda ja ne znam u kakvoj situaciji se nalazimo i zašto građani i dalje šute na sve ove stvari koje mi redovno iznosimo. Mislim da ovaj prvi set pitanja je ispoljen i izvađen iz onoga što se zove zakon, potrebe, obaveze koje zakon nalaže određenim potpisnicima ugovora, u ovom slučaju između grada, gradske uprave, komunalnih preduzeća, te odjela za gospodarstvo, inspekcije i komunalno koji je dakle taj posrednik. Dakle, mi imamo tu problem da ugovori nisu potpisani i da obavljaju, kao što je Marin rekao, ovaj posao, pa može se reći potpuno nelegalno. Ono što jeste, odnosno što smo mi iscrpili iz
prvih seta pitanja, ono što nismo dobili odgovore, želimo u budućnosti postaviti novi set pitanja. Taj novi set pitanja je proizašao upravo iz neodgovaranja ili loše komunikacije grada, odjela i javnih preduzeća sa nama kao koalicijom naše društvo. I mislim da će Marin puno više sad još dodati o kakvom setu pitanja i o kakvim problemima koje ćemo i dalje da tražimo da nam se odgovori se ovdje radi. Pošto je spomenuo sam i prije, bolje bi bilo da nisu nikakve odgovore slali, jer ovo je zaista poražavajuće za sve nas, građane Mostara. Ali mi idemo dalje po svom planu. Dakle, odmah ćemo uputiti zahtjeve gradskoj upravi da do nove godine, što je zakonska norma, donesu zajednički plan zajedničke komunalne potrošnje, operativni i dinamički plan za 2018. godinu. Dakle, mi želimo da javno imamo sve što se čisti, kada i kako. I naselja, i prometnice, i trgovi, sve to želimo vidjeti jer nam to pripada po zakonu. Pošto su nam dali troškovnik za 2016. I sve one odgovore koje su vam pameti, tražimo operativni i dinamički plan za 2016. Dakle, potrošili ste novce, želimo znati kako. Mjesečni računi sa pratećim rekapitulacijama za 2016. Dakle, želimo znati što u tim računima piše, jer znamo sami stanje na terenu i nevjerovatno je da Mostar, recimo, za zelene površine potroši skoro ko Banja Luka. Normative rada za sve operacije komunalnih djelatnosti. Zato što smo primijetili da se često neke zelene površine koje su 100 kvadrata prikazuju 3000 i tako dalje. I mi želimo znati po kvadratima koliko sve to iznosi. Također ćemo pitanja za komunalna poduzeća, sva ona stara na koje nismo dobili odgovor, i pitat ćemo još komunalne dnevnike overene od strane nadležnih odjela i popis djelatnika i platne liste. Ako ovo ne dobijemo do nove godine, mi ćemo jednostavno podignuti krivične prijave protiv 4 čovjeka koji potpisuju svaki papir. A on je u zadnjih 8 godina, ti potpisani papiri iznose 67 milijuna maraka. Podnijet ćemo krivične prijave protiv Ljube Bešlića, protiv Izudina Šahovića, Omera Pajića i Zdravka Šaravanje. Oni su 4 čovjeka koji su potpisali svaku isplatu i svaki dokument, odnosno oni su ti koji nemaju zakonom potrebne dokumente. Pozivamo i ovim putem pravnu državu da reagira. Nije nam jasno u čemu je problem, ili ih ne interesira ova oblast ili im je malo 67 potrošeni milijuna sa ovakvom dokumentacijom. Poslaćemo također i vrlo jasnu poruku ovim ljudima da nisu dostojni živjeti s nama u gradu Mostaru, da nisu dostojni živjeti sa našim ljudima koji svako jutro odlaze i na posao i rade pod nepovoljnim ambijentom. Nisu dostojni naši umirovljenika koji su izgradili ovaj grad, naše djece koja nemaju uređen prostor za život i odrastanje. Dakle, poslaćemo im vrlo jasnu poruku da nisu dostojni živjeti s nama u gradu Mostaru. Hvala.